Ljubljani si imao svoju sjednicu i odlučivao između ostalog i o suglasnosti s ustavnim zakonom, ono što u javnosti zovemo takozvane COVID potvrde u javnom sektoru. Zatim smo se izjasnili o legitimnom cilju tih mjera, a legitimni cilj je zaštita zdravlja ljudi, građana, s tim što oni još ima jedan cilj, a to je zaštitu zaposlenika u javnom sektoru, ali i osjetitelja u javnog sektora, da bi se zaštitio javni sektor, da bi država mogla normalno funkcionirati na taj način i lokalna samouprava i na taj način štiti i zdravlje stranaka, ali i zaposlenika u javnom sektoru čije je to radno mjesto. Ocijenili smo da je mjera prikladna za ostvarenje cilja, zato što samo podaci iz prosinca mjeseca govore da je preko 800.000 testiranja bilo, od čega je 11.000 otkriveno zaraženih. Dakle, ta mjera je apsolutno u tom dijelu bila prikladna ostvari cilj, bila je nužna, nismo vidjeli manje restriktivne mjere koje bi se mogle poduzeti i po našem mišljenju nije nametnula prekomjerni teret građanima, jer građani uvijek imaju izbor hoće se cijepiti ili će se testirati. Taj izbor ostaje i dalje.